Iako bi se na prvu možda reklo da su najpopularniji studiji u Hrvatskoj elektrotehnika ili medicina, prema podacima Središnjeg prijavnog ureda, najpoželjniji studij u Hrvatskoj jest logopedija. Na 50 upisnih mjesta na takav studij, onaj zagrebački, prijavljivalo se i više od 700 studenata iz cijele države. S obzirom da Zagreb ne stiže stvarati kadrove za tržišne potrebe, ali i zbog kritika na centralizaciju, uskoro dolazi do promjena i to u interesu Slavonaca. Mi smo razvijali studij logopedije i predali dakle svu dokumentaciju, elaborate, dobili na doradu, doradili, ponovo predali u ministarstvo, tako da u stvari očekujemo da će se u sljedećoj akademskoj godini pokrenuti stvari vezane uz logopediju i vjerujem da ću na godinu moći reći da evo, upisujemo i prvu generaciju logopedije, jer sad taj već proces traje neke, pa reći ću možda čak i dvije i pol, tri godine. Vjerujem da smo sve otklonili nedostatke koje su tražili od nas i da ćemo evo, s nekim novim radnim mjestima koja smo dobili iz ministarstva pokriti taj dio koji nam je nužan u odnosu na logopediju i pokrenuti logopediju. Time bi Sveučilište Josipa Juraja Strossmayera u Osijeku zaista dobilo ovaj veliki zamah i dobilo još jedan vrlo potreban studijski program. Na godinu se dakle 24. na 25. pokreće studij logopedije u Osijeku. Zbog rasta učestalosti teškoća u govoru i pisanju, mucanja, disleksije, disgrafije, velika je potreba za ovom strukom. No logopedi ne rade samo s mladima i razna stanja koja za posljedicu imaju razne artikulacijske teškoće poput moždanog udara ili staračkih procesa, njihovo su područje djelovanja, što znači da su logopedi potrebni u obrazovnim i zdravstvenim ustanovama, a i raznim udrugama. Od ranog i predškolskog odgoja obrazovanja preko osnovnih škola, srednjih škola, strukovnih škola pogotovo, pa i opet do bolnica, do staračkih domova koji su često, dakle ljudi starije životne dobi su tu, često nekako ih ne vidimo, a njima su itekako im potrebni. Ne znam, s ljudima koji su doživjeli možda na nekakva krvarenja ili doživjeli prometne nesreće itd. Dakle, nije to samo pitanje djece, nego je to pitanje zaista cijele vertikale, gotovo ću reći od rođenja pa zaista do onih posljednjih godina života. Da će interes za studij logopedije biti velik sasvim je jasno. Uostalom, Slavonija vapi za ovim kadrom, a mladi razmišljaju što je upošljivo i što im leži. No na ovom fakultetu pri upisu čine iznimku upravo zbog što boljeg probira. Uveli su motivacijske razgovore, kao i u slučaju lani pokrenutog studija defektolog, danas edukacijski rehabilitator, i budući će logopedi uz visoke prosjeke morati povjerenstvu pokazati da su svjesni da zanimanja iz ove domene nisu poslovi, nego pozivi. Motivacijski razgovori baš zbog toga što imamo jako veliki pritisak, jako veliku navolu da bismo izabrali one koji su zaista najbolji. Ako netko nije osviješten što znači zaista taj posao, tu su zaista motivacijski razgovori da se neke stvari još može za izbistre. Otkad je lani pokrenut studij edukacijski rehabilitator, odobrenih je 40 redovnih upisnih mjesta. Približno se očekuje i za budući studij logopedije. Opet je to jedna regionalna priča koju treba podržati i mislim da evo, zaista se mogu zahvaliti i ministru i državnom tajniku i našem rektoru, nekako udruženim s našim snagama, voljom, snagom, energijom, guramo tu priču i vjerujem da ćemo ju i izgurati. Uvođenjem novih studija raste tako izbor zvanja koja se u Osijeku mogu studirati, što privlači naravno i studente iz okruženja u Osijek, a s čime se Osječko sveučilište također etablira kao najjače u regiji.